Dobar dan, dobrodošli na prvu informativnu radionicu u formi webinara na kojoj ćemo predstaviti poziv na dostavu projektnih prijedloga, osnaživanje doprinosa organizacija civilnog društva, društveno korisnom učenju. Dopustite mi da na početku predstavim moju kolegicu Marijanu Kastratović, višu analitičarku u Odjelu za strateško planiranje, programiranje i informiranje i sebe. Moje ime je Jelena Princivali, voditeljica sam navedenog odjela koji je zadužen za pripremu ovog poziva koji ćemo danas Marijana i ja predstaviti. Pa prvo bismo započeli sa prezentacijom. Tu da. I onda odaberem. Nadam se da evo svi vidite. Da otvorim full screen. Može. Prezentaciju samo. Sad kako to, evo ga. Aha. I tu imaš upravljanje. Može, odlično. Evo ovako, znači prije svega htjela bih napraviti kratki uvod u sam poziv koji ćemo danas predstaviti. Naime, potpisivanjem okvirnog sporazuma između Švicarsko-Hrvatskog saveznog vijeća i Vlade Republike Hrvatske o provedbi Švicarsko-Hrvatskog programa suradnje u lipnju 2015. godine Republika Hrvatska postala 13. zemlja članica koja formalno počinje sudjelovati u ovom programu. Za novo razdoblje drugog švicarskog doprinosa okvirni sporazum je potpisan u svibnju 2023. godine i time su stvoreni preduvjeti za korištenje 45,7 milijuna švicarskih franaka putem koji će se financirati kroz 4 programa kao što možete vidjeti ovdje na slajdu, a jedan od programa unutar kojeg mi i raspisujemo ovaj poziv, odnosno predstavljamo danas u informativnoj radionici, je program civilno društvo za koji je ukupno osigurano 7,62 milijuna švicarskih franaka. Ured za udruge Vlade Republike Hrvatske u sklopu programa civilno društvo ima ulogu upravitelja programa, a opći cilj samog programa civilno društvo je jačanje demokratskih struktura i procesa kroz građanski angažman kako bi se smanjile ekonomske i socijalne razlike. Stoga ćemo se kroz 4 komponente ovog programa fokusirati na aktivnosti odabrane u okviru poziva za dostavu projektnih prijedloga kojima će se pružati upravljačka potpora organizacijama civilnog društva, a posebna pozornost će se posvetiti manje razvijenim područjima s ciljem doprinosa ravnoteži i socijalno-ekonomskom razvoju Republike Hrvatske. Obzirom da je ovo webinar koji smo odlučili snimiti obzirom da je poziv objavljen 21. srpnja ove godine i ulazimo u ljetni period godišnjih odmora, najavljujemo vam odmah da ćemo organizirati informativnu radionicu uživo, odnosno u hibridnom formatu, ali uživo u rujnu. O tome ćete dobiti informacije naknadno na našoj mrežnoj stranici, a do tada možete nam postavljati pitanje u vezi poziva na ovu mail adresu koju ovdje vidite na ekranu švicarskiprogram.dku@udruge.la.hr. I krenimo sada sa osnovnim informacijama o samom pozivu. Znači, poziv osnaživanje i doprinosa organizacija civilnog društva u društvenom korisnom učenju objavljen je 21. srpnja, kao što ste mogli vidjeti na našim mrežnim stranicama, a krajnji rok za podnošenje projektnih prijedloga je do 16. listopada do podneva, ne do ponoći, nego do podneva. Očekujemo da ćemo za ovaj poziv ukupne vrijednosti 2.210.000 eura ukupno ugovoriti oko 8 do 15 projektnih projekata, odnosno projektnih prijedloga, gdje se očekuje, obzirom na ovaj planirani ukupni raspoloživ iznos, da će najniža vrijednost projekta biti 147.000 eura, tako je postavljeno uputama za prijavitelje, dok najviše 276.000 eura, što smatramo da je jako dobar raspon, obzirom na to da se očekuje planirana provedba projektnih aktivnosti unutar 24 do 36 mjeseci. Sad nekoliko uvodnih informacija zašto uopće ovaj poziv i ova tema. Naime, ovaj poziv predstavlja svojevrsni nastavak prethodnog poziva koji je financiran u okviru Europskog socijalnog fonda za razdoblje 2014-2020. godina pod nazivom Podrška razvoju partnerstva organizacija civilnog društva i visokoobrazovnih ustanova za provedbu programa društveno korisnog učenja. Taj poziv je Ured za udruge raspisao 2016. godine i kroz provedbu projekata unutar ovog poziva ostvarila se suradnja sa organizacijama civilnog društva i visokih učilišta
gdje na tragu takvih pozitivnih iskustava smo mi prije raspisivanja i ovog poziva proveli jedan anketni upitnik sa svim korisnicima prvog švicarskog doprinosa, gdje smo dobili vrijedne informacije kako bismo mogli što kvalitetnije pripremiti ovaj poziv koji vam danas predstavljamo. A svakako htjela bih i samu definiciju društveno korisnog učenja navesti i ovdje izvor iz kojeg smo to preuzeli. Znači, društveno korisno učenje je nastavna metoda kojom studenti strukturirano znanje i vještine stečene na akademskom kolegiju primjenjuju na razvoj projekata kojim rješavaju neki konkretni društveni problem s ciljem obogaćivanja procesa usvajanja znanja kroz kritičko promišljanje o složenim uzrocima društvenih problema i međusobnu suradnju na zajedničkom projektu. Smatramo da će ovaj poziv donijeti korist svim uključenim stranama, da će organizacije civilnog društva koje su angažirane u zajednici uložiti svoje vrijeme kao suedukatori, te za uzvrat uključenje studenata doprinijet će bolju provedbu i ostvarenje svojih ciljeva. Kao što je već uvodno rečeno, znači opći cilj ovog poziva je želimo podržati razvoj održivih partnerstava između organizacija civilnog društva i visokoškolskih institucija za provedbu programa društveno korisnog učenja, doprinijeti jačanju profesionalnih i analitičkih kapaciteta organizacija civilnog društva, uključenje studenata i visokoškolskog osoblja u aktivnosti društveno korisnog učenja, te poticati aktivno građanstvo i angažman mladih u zajednici. Shodno tome definirali smo 4 specifična cilja koje ovdje možete vidjeti na slajdu. Znači, želimo kapacitirati organizacije civilnog društva i visokoškolska učilišta za provedbu društveno korisnog učenja, osmisliti provedbu programa društveno korisnog učenja u suradnji sa organizacijama civilnog društva i visokih učilišta, povećati interes i odnosno sudjelovanje studenata za građansko uključivanje putem aktivnosti društveno korisnog učenja, te uspostaviti partnerstvo sa visokim učilištima. Shodno tome, ciljne skupine ovog poziva su naravno studenti, profesori, odnosno nastavnici, volonteri te organizacije civilnog društva. Sljedeća što ćemo osvrnuti su pokazatelji. Naime, projektni prijedlozi moraju doprinijeti ispunjavanju cilja ovog poziva, a oni su definirani kroz sljedećih 9 pokazatelja. Svih ovih 9 pokazatelja su obvezni. Također morate voditi računa da kod ispunjavanja pokazatelja morate definirati polaznu i ciljanu vrijednost koja će se postići projektom, jer ukoliko to ne budete naveli, konkretizirali, moguće je da će doći do financijske korekcije. Također još bih spomenula da u projektnoj prijavi prijavitelji moraju navesti sve informacije vezane uz obvezne pokazatelje te način na koji će s ovim projektom njima pridonijeti, tako da ja vas molim da obratite pažnju na ovo poglavlje pokazatelji i tablicu gdje su definirane minimalne vrijednosti pokazatelja koje je potrebno ostvariti. Sada bih nešto rekla više o samim prijaviteljima, odnosno tko se može prijaviti. Ovaj poziv je usmjeren na organizacije civilnog društva, prije svega sa pravnim statusom udruge i zaklade koje moraju biti registrirane i djelovati najmanje godinu dana od dana objave poziva. Također ovdje skrećemo pažnju da uvjeti prihvatljivosti za prijavitelje su definirani uputama za prijavitelje i tablicom 4, tako da vas molimo da obratite posebno pažnju na to. Također, osim ovih koji se mogu prijaviti, definirali smo i naveli tko se sve ne može prijaviti, znači sve pravne osobe koje nisu registrirane kao udruge i zaklade, koje nisu uskladile udruge koje nisu uskladile svoje statute s odredbama Zakona o udrugama, zatim ako udruge i zaklade nisu upisane u registar neprofitnih organizacija, ne vode transparentno financijsko poslovanje, također ne mogu se prijaviti ogranci, podružnice i slični ustrojbeni oblici udruga koje nisu registrirane sukladno Zakonu o udrugama kao pravne osobe. Također, ako udruge i zaklade nisu namjenski trošile prethodno dodijeljena sredstva iz javnih izvora, također se ne mogu prijaviti. Udruge i zaklade koje su u stečaju su u postupku likvidacije također i sve one, znači udruge i zaklade koje nisu ispunile obveze vezane uz plaćanje doprinosa i poreza.
Prijavitelji moraju prijaviti i provoditi projektno partnerstvo sa jednim ili više partnera. Obvezno je partnerstvo sa najmanje jednim visokim učilištem, odnosno ustanovom koja može biti sveučilište, fakultet, umjetnička akademija ili veleučilište, ali moraju biti upisani u upisnik visokih učilišta. Također, uloga prijavitelja i partnera u provedbi mora biti jasno naznačena u projektnom prijedlogu. I osim obveznog navedenog partnerstva, prijavitelj može provoditi projekt i u partnerstvu s drugim pravnim osobama, a koje su to, vidjet ćete na sljedećem slajdu. To su organizacije iz Hrvatske, ali i Švicarske. Iz Hrvatske to su također udruge, zaklade, zadruge, pravne osobe vjerske zajednica, umjetničke organizacije, sindikati, odnosno udruge sindikata više razine, udruge poslodavaca, odnosno udruge poslodavaca više razine, te ustanove javne i privatne, te jedinice lokalne područne samouprave. Pri tome napominjemo znači da svi ovi neobavezni, ali prihvatljivi partneri moraju biti registrirani i odnosno djelovati najmanje godinu dana od objave poziva. Također skrećemo pažnju i da ustanove mogu biti partneri kao javne i privatne, međutim mora biti jasno nedvosmisleno iz osnivačkog akta svake ustanove da ima neprofitno djelovanje. Kada govorimo o švicarskim partnerima, također i švicarske organizacije civilnog društva su prihvatljivi partneri i to one koje su registrirane kao udruge, zaklade, zadruge, pravne osobe vjerske zajednice, umjetničke organizacije, sindikati, udruge poslodavaca, također i ustanove javne i privatne, ali i švicarske administrativne jedinice, odnosno kantoni i općine. Također skrećemo pažnju da partnerstvo sa švicarskim organizacijama nije obvezno, ali će se dodatno bodovati, tako da evo prilika da možda ostavite neke dodatne bodove. Kada govorimo o broju projektnih prijedloga, prijavitelj može prijaviti samo jedan projektni prijedlog, ali može biti istovremeno partner na jednom ili više projekata. Partneri mogu sudjelovati u jednom ili više od jednog projektnog prijedloga različitih prijavitelja na ovaj poziv. U slučaju da prijavitelj podnese više od jedne prijave, u postupak administrativne procjene uzet će se ona prijava koja je prva kronološki predana. Također još bih samo skrenula pažnju što se tiče, prije nego što pređemo na sljedeći slajd, htjela bih skrenuti pažnju da prijavitelji i partneri zajednički moraju imati prethodno iskustvo u provedbi projekata u području obrazovanja, znanosti, istraživanja, socijalnog uključivanja, rada s mladima ili drugih relevantnih područja koji su povezani sa predmetom ovog poziva. Isto tako kumulativno moraju imati iskustvo u provedbi projekata čija financijska vrijednost odgovara najmanje zatraženom iznosu bespovratnih sredstava u okviru ovog poziva, a rekli smo koji je to minimalni iznos na početku, tako da o tome vodite računa. A što se tiče lokacije, znači aktivnosti unutar ovog poziva moraju se provoditi na području Republike Hrvatske u korist ciljanih skupina koje žive i djeluju na području Republike Hrvatske, ali ukoliko je to iznimno nužno opravdano, ako se na primjer radi o aktivnosti studijskog putovanja, tada je moguće organizirati, odnosno tada je moguća lokacija i izvan Republike Hrvatske, ali samo isključivo na području Švicarske konfederacije i Europske unije. Pri tome skrećemo pažnju da projektne aktivnosti koje se provode izvan granice Republike Hrvatske ne smiju prelaziti 15% ukupnih prihvatljivih troškova projekta. Razdoblje provedbe projektnih aktivnosti je u trajanju od 24 do 36 mjeseci, a sam datum početka i predviđenog završetka projekta bit će jasno utvrđeni ugovorom o dodjeli sredstava. Također, jako je važno skrenuti pažnju na primjenu horizontalnih načela. Mi smo ovdje definirali dva, znači socijalno uključivanje i ublažavanje klimatskih promjena. Prijavitelji u svojim projektnim prijedlozima trebaju osigurati doprinos socijalnom uključivanju vodeći računa o potrebama sudionika projektnih aktivnosti, pripadnika ranjivih skupina, osiguravajući im u skladu s njihovim individualnim potrebama aktivno sudjelovanje uz podršku, osnaživanje te u potrebi odgovarajuću prilagodbu.
Kada govorimo o ublažavanju klimatskih promjena, također trebaju doprinijeti ublažavanju klimatskih promjena osvještavanjem sudionika projektnih aktivnosti te šire društvene zajednice o važnostima utjecaja klimatskih promjena na društvo, kao i prijetnjama i učinaka klimatskih promjena te nužnost integracija tog koncepta klimatskih promjena u sve aspekte društva. Također, projektni prijedlozi svi moraju biti usklađeni sa poljom Europske unije o temeljnim pravima kao dokumentom koji sadrži popis ljudskih prava koji su utvrđena ustavama država članica, Europskoj konvenciji o ljudskim pravima te međunarodnim ugovorima o ljudskim pravima. To možete sve detaljnije pročitati u poglavlju koji se tiče primjene horizontalnih načela uputa za prijavitelje. Kada govorimo o obveznim, odnosno prihvatljivim aktivnostima u ovom pozivu, definirali smo ih i uputama za prijavitelje i možete tamo detaljno ih pogledati i pročitati. Ja ću proći samo kratko kroz sve njih, ali skrenuti vam pažnju na neke bitne informacije. Dakle, prva obvezna aktivnost je razvijanje programa društveno korisnog učenja. Znači, to su aktivnosti usmjerene na osmišljavanje i pripremu programa društveno korisnog učenja u suradnji s relevantnim dionicima. Tu vam napominjemo da je prijavitelj obvezan izabrati aktivnost zajedničko osmišljavanje društveno korisnog programa učenja s partnerima iz civilnog društva i akademske zajednice i voditi računa da se taj zadani pokazatelj ostvari sukladno kako je definirano poglavljom 1.4 pokazatelji, broj razvijenih programa društveno korisnog učenja. Znači, ova aktivnost je povezana sa tim pokazateljem u tablici pokazatelja. Molim vas da vodite o tome računa. Iako ovaj popis koji je ovdje naveden i uputama za prijavitelje i na slajdovima nije konačan, on je više ilustrativan, ali tamo gdje smo baš propisali da se ta aktivnost unutar zadane aktivnosti mora uključiti, molim vas da vodite o tome računa, jer će se onda takvi projektni prijedlozi koji ne budu poštivali takvu nomenklaturu jednostavno odbaciti kao neprihvatljivi u postupku procjene. Sljedeća projektna aktivnost je provedba programa društveno korisnog učenja. Ovdje je važno napomenuti da je prijavitelj obvezan izabrati aktivnost provedbu programa društveno korisnog učenja u suradnji s organizacijama civilnog društva i voditi računa da se taj pokazatelj, odnosno da se ta aktivnost poveže sa ostvarenjem pokazatelja broj provedenih programa društveno korisnog učenja. Ovdje je također navedeno osim provedbe programa još neke ilustrativne primjere edukacije studenata, revizija postojećih kurikuluma i tako dalje. Koji se mogu dodati, ali ne doprinose. Tako, ne doprinose pokazatelji. Znači, svakako uputama za prijavitelje obratite pažnju na popis aktivnosti koje su obvezne i koja je napomena navedena u svaku aktivnost i tako će vam biti zapravo lakše. Sljedeća aktivnost je jačanje kapaciteta zaposlenika, odnosno volontera organizacije civilnog društva. Naime, i samih specifičnih ciljeva ovog poziva, kao što smo već prije navela, znači jedna od aktivnosti je i ovo, znači jačamo kapacitete zaposlenika i volontera. I to isto tako morate voditi računa da ova aktivnost vezano za izobrazbu zaposlenika, odnosno volontera, da je ona tu definirana kao obvezna. Također vodite računa da znači, tu aktivnost detaljno navedete i opišete kako bi doprinijela ispunjenju pokazatelja broj zaposlenika, volontera, organizacije civilnog društva osposobljenih za provedbu programa društveno korisnog učenja. Ostale aktivnosti koje navedete brojat će se kao prihvatljive, ali neće se brojati u ispunjenje pokazatelja. To je zapravo najvažnije da vam skrenemo pažnju. Znači, sve ove aktivnosti su tu navedene kao obavezne i ilustrativne su, ove podaktivnosti unutar svake aktivnosti, ali unutar tih podaktivnosti navedena je aktivnost koja se smatra obaveznom, minimalnom za ispunjenje pokazatelja. Mm-hmm. Sljedeća aktivnost je jačanje kapaciteta nastavnika visokoškolskih ustanova. Također ovdje smo isto napomenuli prijaviteljima da je obvezno izabrati aktivnost izobrazbe nastavnika visokoškolskih ustanova o metodologiji društveno korisnog učenja i evaluaciji studentskog angažmana.
obzirom da je ta aktivnost usko povezana sa pokazateljem broj osposobljenih nastavnika visokoškolskih ustanova za provedbu programa društveno korisnog učenja. Tako da molim vas vodite računa o tome da ova aktivnost je obavezna. Za sljedeće, svakako kao i u svakom projektnom prijedlogu, promidžba i vidljivost aktivnosti razmjene znanja, također volonterske aktivnosti u lokalnoj zajednici. Tu skrećemo pažnju kod aktivnosti broj 6, volonterske aktivnosti u lokalnoj zajednici, da nam je jedan pokazatelj je broj volontera uključenih u provedbu projektnih aktivnosti, tako da onda vodite računa, znači da ta aktivnost zadovoljava ispunjenje, minimalno ispunjenje pokazatelja broja volontera. I 7. obvezna aktivnost upravljanja i administracija projektom. To ne bi posebno nešto pretjerano naglašavala. Kao što sam već i spomenjala, ovaj popis projektnih aktivnosti nije konačan, već i samo ilustrativan. Mislimo pod tim na popis projektnih aktivnosti unutar definiranih ovih 7 obveznih aktivnosti. Ja. Vi vidjet ćete, to će vam kolegica dalje pokazivati kasnije, imamo opisni obrazac prijavni gdje vam je definirano već i ovi nazivi svake od projektnih aktivnosti, znači jačanje da, možemo i otići, a možda malo kasnije da se ne vrtimo po slajdovima. Vidjet ćete, znači, kolegica će vam pokazati u prijavnom obrascu i kada otvorite paket natječajne dokumentacije, ove aktivnosti, jačanje kapaciteta, provedba programa, to vam je sve definirano u ovoj kućici sa lijeve strane. Vi upisujete naziv svoje aktivnosti ako nećete baš striktno koristiti ovaj naziv. Ja? Tako da, ali taj naziv koji vam je naveden za svaku od aktivnosti ne smijete mijenjati kako ne bismo poslije imali problema u procjeni i administrativnoj procjeni kvalitete vašeg projektnog prijedloga i kako bismo jasno i nedvosmisleno utvrdili da ste svih ovih 7 obveznih aktivnosti zapravo uključili u vašu projektnu prijavu. Tako da, također osim prihvatljivih imamo i popis neprihvatljivih aktivnosti. Općenito sve aktivnosti koje ne doprinose ostvarenju općih i specifičnih ciljeva ovog poziva nisu prihvatljive za financiranje. Ovdje ih možete vidjeti na slajdu. Ja se ne bih pretjerano puno na to osvrtala, više bih posvetila pažnju nekim drugim stvarima. Kada govorimo o prihvatljivosti troškova, dakle, ovako prihvatljivi troškovi obuhvaćaju izravne i neizravne troškove projekta. Iznimka, znači razdoblje prihvatljivosti i nastanka troška kreće od datuma potpisa ugovora, odnosno od datuma početka provedbe aktivnosti kako je definirano u ugovoru. I troškovi svi moraju biti plaćeni do roka za predaju završnog međuizvještaja. Iznimka od ovog razdoblja prihvatljivosti je trošak solemnizacije bianco zadužnice koji je prihvatljiv i prije samog početka provedbe projektnih aktivnosti. Prihvatljivi izravni troškovi, posebno poglavlje vam je uputano za prijavitelje vezano za taj dio, gdje možete vidjeti koji su to sve prihvatljivi izravni troškovi. To su plaće voditelja, naknade za vanjske usluge, ugovor o obavljanju studentskog posla, izravna nabava radnih materijala, troškovi reprezentacije, troškovi nabave opreme koja je nužna za provedbu projektnih aktivnosti, putni troškovi, troškovi volontera, manji adaptacijski radovi i tako dalje. Detaljnije možete pronaći popis svih prihvatljivih izravnih troškova detaljno uputama za prijavitelje, tako i isto tako i prihvatljivih neizravnih troškova koji se izračunavaju primjenom fiksne stope u visini do 8% ukupnih prihvatljivih izravnih troškova. A ovdje smo definirali, odnosno na slajdu iz uputa za prijavitelje prebacili koji su to neizravni troškovi koji su prihvatljivi, troškovi računovodstvenih usluga, najma, naknada za režije, troškovi poštarine, telefoni, uredske usluge, čišćenje prostora, nabava uredskog materijala, bankovni troškovi, troškovi solemnizacije, bianco zadužnice, troškovi pohađanja edukacija koji nisu izravno vezani s provedbom projektnih aktivnosti, ostale troškovi koji su neizravni vezani za projektnih aktivnosti, ali se ne nalaze na popisu neprihvatljivih troškova. U neprihvatljive troškove, kao što možete vidjeti ovdje na sljedeća 2 slajda,
su kupnja nekretnine i zemljišta, troškovi kamate na dug, ulaganje u kapital i kreditna ulaganja, upravne pristojbe, otpremnine i jubilarne nagrade, zatim kupnja rabljene opreme, strojeva, namještaja i slično. Također skrećemo pažnju da sve projektne aktivnosti koje se odvijaju u provedbi vaših projekata ne smiju ostvarivati prihod od projektnih aktivnosti, ne smije se ostvarivati prihod, odnosno nije dopušteno naplaćivanje sudjelovanja ciljnim skupinama u projektnim aktivnostima. Ukoliko tijekom provedbe projekta dođe do ostvarenja određenog prihoda, taj ukupan iznos bespovratnih sredstava će biti umanjen za iznos tog ostvarenog prihoda i to na temelju podnesenog završnog međuizvještaja. Također, svi prijavitelji i partner potpisuju izjavu nepostojanja dvostrukog financiranja kojom onda zapravo na taj način jamče da neće u toku provedbe projekta biti dvostruko financiranje istih aktivnosti iz različitih izvora. Kada govorimo o postupku prijave, to će što sad ti Julijana Postupku prijave, ovdje je, to ste već možda i primijetili ako ste pratili naše stranice i vidjeli naš prvi poziv koji se ticao obrazovanja za održivi razvoj. Ovdje je prijava isključivo, znači projektni prijedlozi se podnose isključivo putem elektroničke pošte. Svaki poziv ima drugu elektroničku adresu, znači ovdje je švicarski.program.dku-udruge.vlade.hr. Znači, ovdje je jako važno što ćete napisati u predmetu elektroničke pošte, malo ćemo se odmah sad s detaljima, ali prećemo i šire. Znači, prvo uvijek je tu naziv prijavitelja, naznaka prijava na javni poziv, samo to prijava na javni poziv i referentni broj poziva. Svaki poziv je 2SD, 2 brojka SD, veliki slovima, crtica DKU, društveno korisno učenje, recimo referentni broj ovog javnog poziva. Ono što je bitno da u tekstu elektroničke pošte stavite popis svih priloga koje šaljete kao prijavitelj na taj poziv. Vodite računa da je sad datum poruke elektroničke pošte, ono što smo prije birali kad smo unosili projektne prijave ili slali poštom, znači taj datum poruke slanja je datum kad ste vi predali projektni prijedlog, svoju prijavu na ovaj poziv i na sva 4 poziva Švicarskog programa suradnje drugog švicarskog doprinosa. Pritom ćete dobiti od Ureda za udruge, znači od nas poruku elektroničke pošte kao potvrdu primitka prijave po isteku, a ne po isteku roka, nego to smo promijenili isteka, dobit ćete potvrdu primitka. Ukoliko projektna prijava sadrži dokumente čija veličina datoteke u elektroničkom obliku prelazi zadano maksimalno ograničenje veličine poslužitelja elektroničke pošte, onda se može poslati u nekoliko uzastopnih poruka elektroničke pošte. Pritom vodite računa da se projektne prijave šalju putem elektroničke pošte isključivo, ne i putem servisa za dijeljenje datoteka kao što su WeTransfer, Jumbo Mail ili Google Drive, to nikako ne, zato što naprosto zato što se dešavalo se sad na prvom pozivu da su poveznice s kojima su slane datoteke mogu isteći i to onda naprosto nije to. Molimo u nekoliko uzastopnih poruke, kolegice će se koje su za to zadužene truditi da mu što prije roku potvrde zaprimanje. Dobit ćete sigurnu potvrdu, znači već ne brinite, ali odmah neposredno nakon slanja. Da, ali svakako znači skrećemo pažnju da ne koristite ove servise za slanje dokumenata, odnosno datoteka, zato što, kažem, kao što je kolegica rekla, ukoliko istekne valjanost, odnosno aktivnost toga linka putem kojeg ste vi dijelili i nama slali podatke, onda imamo malih problema, tako da je sigurnije, ovo što je već kolegica rekla, znači više uzastopnih mailova poslati natječajnu dokumentaciju, odnosno vašu projektnu prijavu i na taj način ćete sigurno će sve biti u redu. Dok, kažem, ako koristite ove sustave za dijeljenje slanje podataka, obzirom na istek roka, valjanosti tih poveznica, onda možemo biti u problemu, tako da na to posebno obratite pažnju ili možete zipat dokumente, ali mora biti putem elektroničke pošte poslano
u nekoliko uzastopnih mailova. Evo, mislim da smo to dovoljno naglasili. Da, ovo ne vrijedi po isteku roka, nego dobit ćete vrlo skoro slanja unutar roka za slanje dodatne potvrde. Evo, isprika što je to ostalo na stranu. Dobro, da. Da, to je bilo u prijašnjoj verziji pa nam je promaklo. Rok za dostup projektnih prijedloga je 16. listopada ove godine, opet do podne, 11:59, znači zašto smo to tako stavili, zato da imate vremena tijekom ljeta da, znači, dovoljno vremena da osmislite projektne prijedloge i sa partnerstva da vidite s kim mogu surađivati i da možete na taj način postaviti projektni prijedlog na miru. Isto izmjene projektnog prijedloga vi možete do pojedinog roka za podnošenje prijava, znači do tog 16. listopada možete dostaviti dopunjenu ispravnu verziju prijave, ali morate u poruci elektroničke pošte uz podatke navedene u poglavlju 5.1, na tome taj naziv poziva, naziv prijavitelja i sve što morate dati. Znači to je ta vaša poruka gdje imate svu kompletnu dokumentaciju popisanu u tijelu elektroničku tijelu maila, trebate napisati da se radi o izmjeni dopuni prijave. Povlačenje također je moguće u bilo kojoj fazi postupka dodjele, znači kad prijavite službeni zahtjev za povlačenje potpisan od ovlaštene osobe koji upućuju uredu za udruge na ovu istu adresu sicilskiprogram.dk@udruga.vlada.hr povlači projektni prijedlog izdanja postupka dodjele. Sad postupak dodjele. Tu imamo uvijek administrativnu provjeru gdje morate ispuniti propisane uvjete poziva i ocjenjivanje projektnih prijedloga koje ćemo sad proći, to imate sve naravno i uputama. Znači tu moramo vidjeti, prvo bi samo upozorili da postoje dijelovi prijave koji se naknadno neće moći ispraviti ili dopuniti, a to je, sad ćemo proći obvezno obrasce, malo idemo retroaktivno, znači prvo da nijedan ili više obveznih obrasca za prijavu projekta ne bi smio nedostajati. Prijava, da ako prijava slučajno neće biti ispunjena na računalu na hrvatskom jeziku, osim sažetka na engleskom jeziku, to je naravno da morate. Na engleskom je tako on piše u prijavnom obrascu, prijavitelj traži više ili niži iznos od propisanog, znači dobro proučiti upute, vidjeti što smo mi napisali tamo da je najniži i najviši i to su iznosi sufinanciranja, na to ide još 10% vašeg doprinosa, samo upozoravam. Znači ovdje ćete tražiti isključivo iznose koji se tiču nas, ne ukupnog projekta, jel tako, Jelena, dobro govorim, nego isključivo ovih 147 do 276 tisuća eura. Tu ćete reći što uzimate od toga i pokazati svojim, znači, budžetima, svojim proračunima, svojim aktivnostima da je to sve opravdano i da je to adekvatno financiranje, naravno rasponu mjeseci već koji si odredite prema tome što ćete raditi od aktivnosti provoditi. I također vodite računa da je 24 do 36 mjeseci vrijeme koje možete trajati za projektne aktivnosti, zatražiti u projektnom prijedlogu, znači da to ne bude niti dulje niti kraće. Lokacija vam je rečena, to je Republika Hrvatska, 85%, 15% može biti u Švicarskoj konfederaciji, što naravno dovoljno došlo da surađujete sa našim švicarskim partnerima i osigurati tu razmjenu znanja i iskustava i naravno u Europskoj uniji. I taj doprinos obaveznim pokazateljima, a bogme i obaveznim aktivnostima ćemo sad mi proći, jer to je također uneseno obrazac opisa projekta koji je ograničen na maksimalno 50 stranica. Znači, neće se odbacivati prijave ako budu već od 50, ali ocjenjivači neće uzimati u obzir dodatne stranice. Znači da se ne trudite, znam da je mi znamo da ćete vi sigurno imati partnera i da ćete se truditi to maksimalno napraviti kako treba, ali samo vodite računa da može saželiti o iskustvima partnera, o svojim iskustvima, ali opet na jedan način koji je prikažete što zapravo, recimo kako se govori to na administrativnom dijelu u opisu, obrascu opisa projekta, to je zapravo projektna prijava, te deskriptivni dio. Sad, administrativni kriteriji koji će vam se gledati čim pošaljete tu svoju prijavu nama elektroničkom poštom, zipanu ili u privicima u nekoliko poruka elektroničke pošte, će biti uvijek da što piše u tom predmetu poruke, znači mora pisati naziv prijavitelja, naznaka prijava na javni poziv i odmah referentni broj. Znači molba, ne pišite puni naziv javnog poziva, su to dugački poziv, onda neće ostati mjesta za referentni broj. Nije greška, ali nije prijavu na javni poziv, ne pišite, ja samo prijavu na javni poziv, ja za tako da. Projektna prijava dostavljena mora biti na adresu elektroničke pošte pravog poziva, to je sad već kod nas malo aktualnije nego što je bilo na prvom pozivu, sad imamo drugi, bit će treći, četvrti i to dosta skoro, tako da... Svaki poziv ima svoju elektronsku mail adresu. Tako da to malo vodite računa. Projektna prijava mora biti u zadanom roku, znači od sad pa do 16. listopada, zatraženi iznos je tih 147 do 276 tisuća eura sufinancira, znači 10% iznosa ukupnog iznosa vrijednosti projekta, na to ide još vaših 10%, znači to možete tražiti od nas, od ureda za udrugu, odnosno od
švicarskog donatora. Razdoblje trajanja aktivnosti projektne prijave 24 do 36 mjeseci, lokacija provedbe je prihvatljiva, to će se gledati što ste napisali, da ne bude više od 15% u Švicarskoj konfederaciji u Europskoj uniji, mada to obično ljudi koriste, prijavitelji koriste za odlaske na studijske putovanja, razmjene dobre prakse i tako dalje, ali ako ima švicarskog partnera da malo idu kod njih, vide kako oni to provode i tako dalje. Projektna prijava mora biti pisana na hrvatskom, to smo već vas upozorili, sažetak imate na engleskom, za one koji će imati projektne prijave na engleskom jeziku, u principu bilo bi lijepo da su sve ipak na hrvatskom, ali ako nema drugčije onda ćete morati na engleskom, onda smo mi u projektnu prijavu na engleskom jeziku najviše pisali zato da se projektni partneri upute o čemu se zapravo radi. Ali nije ni to da mi nećemo prihvatiti ukoliko baš ste odlučili kompletno sve na engleskom, onda mislim da je bilo najpoželjnije da bude na hrvatskom prijava, ali velim. Sve što je na engleskom je da se upoznaju projektni partner prijave, projektne, ove partnerske naravno izjave, da bi projektni partner vidio o čemu se radi, da oblasnim javim. I onda imate uvid o čemu se radi. Sad, projektna prijava mora dati doprinosom u obrascu opisa projekta minimalni zahtjev za pokazatelje. Možda ako ste se već upoznali i vidjeli obrazac opisa projekta u poglavlju 1.4 se vide koji su svi obvezni pokazatelji, koji su obvezni doprinosi, koji morate popuniti polazišnu i ciljnu targetiranu vrijednost. Da bi se malo tu usustavili i vidjeli što se zapravo traži od vas na ovom pozivu. Imate i prihvatljive aktivnosti o kojima kolegica Ivana govorila. Ranije one su definirane, imate grupe aktivnosti znači koje mi očekujemo u obrascu opisa projekta, u opisu projekta u poglavlju 4, to je pitanje 6, gdje mi tražimo, mi smo ih popisali, Ured za udruge oblikovao obrazac, dakle vi tu dodajete onda naziv svoje aktivnosti, propisane su, znam da su propisane i prvo obavezno u svakoj od tih grupe, jer uvijek možete vi i dodatno razraditi možda ako baš, ne znam, uz pripremu, znači uz oblikovanje, osmišljavanje DKU programa želite, ne znam, još imati nekakve dodatne pripreme, onda ćete opet po istom sustavu prvo tu obavezno, da dolje po istom sustavu dodati to neobavezno koja neće biti doprinos pokazatelju, vodite računa uvijek doprinos pokazatelju, aktivnosti su vezane za doprinos pokazatelju. Ali možete dodati ako baš hoćete, želite tu imate taj, tako se nekako smislen projektni prijedlog, onda to opet po istoj metodologiji skopirate tu aktivnost, dodatno opišete u toj grupi aktivnosti. To je nam bitno zbog toga što su obvezne aktivnosti dio kao što vidite administrativne provjere pa da olakšamo taj proces i da bez razloga sami sebi ne maknete s popisa mogućih uspješnih prijavitelja, znači da zadovoljite taj kriterij. Znači kako piše, tako vi preslikavajte obavezno da se vidi koja je to vrsta aktivnosti, potom baš kako je rečeno u obrascu dizajniranje, naziv svake grupe aktivnosti, stavljam tu po redu sve unosite. I sad da imate sve propisane dokumente. Ono što se potpisuje, pečatira vam je od 1 do 5 u popisu na kraju u poglavlju 7 natječajne dokumentacije, ali tu su i drugi traženi obrasci, to ćemo sad proći, što ćemo mi zamoliti da dodatno se upute za partnere, inače i potvrđene potvrde ovjerene od FINA da ste pregledali financijske izvješća, to smo došli do toga, ako slučajno isto je u registru neprofitne organizacije da se isto dodatno pošalja, ali to ćemo sad mi proći. U ocjenjivanju projektnih predloga, kad napokon uspješno se da hoćete u što većem broju, prođete administrativnu provjeru. Nakon toga idemo na ocjenjivanje koje vrši Povjerenstvo za ocjenjivanje projektnih prijedloga. Znači tu se ocjenjuje kvalitativno se radi procjena projektnog prijedloga, sukladno kriterijima dodjele i povjerenstvo će sastaviti tu privremenu listu, znači kriterije dodjele ćemo isto proći, gdje će na privremenu listu odabrani projektni prijedloga, listu rezervni projektni prijedloga, listu projektnih prijedloga koji nisu stavili propisani minimalni broj bodova koji je manje od 70 bodova. Ako stavite 70 i više, idete najozbiljniji ste kandidat za financiranje, ako sigurno već niste otvorili više pa ste apsolutno na listi odabranih projektnih prijedloga, ne samo na rezervnoj. Uglavnom, ocjenjivanje po sistemu da se ocjena kvalitete vrši najmanje 2 ocjenjivača prema utvrđenim kriterijama, rezultat bodovanja čini prosjek ocjena, ako bude možda nekog neslaganja među njima kako bi se moglo to bodovati, onda se dodaje i treći. Što je sve poslovnikom povjerenstva će biti uređeno. Povjerenstvo izrađuje izvješće o ocjenjivanju projektnog prijedloga sa rezultatima za svaki pojedini projektni prijedlog. Sad za obrazac za ocjenjivanje ima od 0 do 5. Mogućnost ocjene gdje 0 ne postoji informacija, ako nešto slučajno ne popunite, u obrascu opisa, obrascu proračuna, 1 je nedovoljno, 2 dovoljno, 3 dobro, 4 do 5 izvrsno, evo to znate i bez mene pročitati. I sad kako izgledaju kriterije odabire pitanja. Znači to imate u uputama, uvijek koliko je znači projektni prijedlog opće
relevantan za rješavanje nekakvog identificiranog problema, poticanje građana uključivanja u baš u području društveno korisnog učenja kao specifične razvojne znanje, utjecaj akademske zajednice, rada mladih ljudi, studenata u zajednici na društvenim problemima, senzibiliziranje za potrebe zajednice, što je uvijek dobro došlo. Znači, na toj razini društveno korisnog učenja što smo tu identificirali i što činimo, koliko je to sve relevantno što predlažete za ostvarivanje ciljeva, koliko se usklađen sa strategijama, to moramo vas malo zabnjaviti, da širi okvir se stavi malo Europske unije, odnosno uopće nekakav taj globala smjernica akcijskih planova postojećih programa. Također imate horizontalne ciljeve i pozove koji su ovdje stavljeni, jako bitno da taj dio utjecaj na socijalnu uključenost, znači voditi računa o inkluziji, ublažavanju klimatskih promjena, znači na nekoj razini da mislite to nekako uključiti, da će to biti vezano uz vaš projektni prijedlog, baš izravno ekskluzivno se ticati tih tema održivog razvoja u smislu klimatskih promjena, odnosno bavljenja okolišnim temama, ili će to biti rubno dotaknuta na nekoj razini koja će vas zanimati, vama je prihvatljiva za provedbu, opet se može doprinijeti tom pokazatelju, to ćemo mi prepustiti vama. Kvaliteta će se gledati, znači, od definiranja ciljne skupine do usklađenosti aktivnosti sa ciljevima i rezultatima i naravno gledat će se u kojoj mjeri do koliko nadmašujete propisane minimalne pokazatelje poziva. U pozivu vam je propisano da po projektu 14 studenata treba završiti biti u programu društveno korisnog učenja, da se jedan program razvija, jedan tesis se onda provodi, mogu se provoditi postojeće, ali ne doprinose pokazatelju i da, 2 zaposlenika organizacije civilnog društva, 2 zaposlenika visokoškolskih ustanova treba početi edukacija da bi se dodatno kapacitirali za provedbu programa društvenog korisnog učenja. Volonteri su vam propisani na razini 1 obvezni volonter. I to bi bilo to. Vi imate ovdje evaluaciju propisanu, znači o utjecaju, znači DKU na zajednicu, na studente, na unapređenje tih procesa u zajednici, na unapređenje rada sveučilišta, odnosno fakulteta visokih učilišta u smislu približavanja praktičnim aspektima nastave, unapređenju rada OCD-a, na organizacija civilnog društva, uopće bolje više razine uključivanja studenata. Vidjet ćete detaljno opisana ta evaluacija, recimo, ona je prepisana minimalno 1. I isto tako naše istraživanje ankete na početku i na kraju u mogućnosti utjecaja građana na promjenu zajednice, gdje je minimalni pokazatelj, to vas jako molimo, kod tog pokazatelja ankete 10 osoba je ciljna minimalna vrijednost je 10, to ćemo još proći, to stavite u ciljnu vrijednost 10, da nije velika brojka, možete to obaviti, imate obraze su u paketu natječajne dokumentacije, znači to popuni. Znači zašto sam vas malo svim gnjavila, zato da vidite kumulativno će vam se gledati koliko ste premašili minimalne pokazatelje, da li ste uzeli više studenata, naravno manje ne smije biti, a da li ste više uzeli koliko, pa ćemo se to u postotku zbrojiti i tu ćemo vidjeti da li može još kakav se bod dobiti. I sad naravno očekivano ostvarenje pokazatelja, to smo sad i prošli, mi imamo i tu skalu. Sad, financijski naravno da proračun mora biti usklađen s aktivnostima i realističan, naravno da mora osiguravati najbolju vrijednost za novac, da mora biti ekonomičan. Pa mislim da je to i već nekako i određeno i samim rasporedom aktivnosti gdje se mogu recimo provoditi pa nadalje. Onda koliko prijatelji partneri imaju zajedno iskustva i koliko mogu zajedno provoditi projekt i da li naravno surađujete sa švicarskim partnerom, to je tih 5 bodova više koji se obavezno biva od 1 do 5, već prema tome kako ćete uključiti švicarskog partnera, koja je razina sudjelovanja, koja je razina komplementarnosti, inače kako ste osigurali to partnerstvo, da je dosta važno. U rizicima naravno da bi trebalo malo razmisliti što bi moglo ugroziti provedbu i što je zapravo, postoji li nekakav, nisam na to, ja se ispričavam pokazatelju, tu smo na rizicima, imate li jedan ili više rizika, kako ih, to se nekad radi log frame, mi vam određeno način kako ćete ih procijeniti, popisati, možete ih naravno da možete ih morate u opisnom obrascu navesti, ali u svakom slučaju identificirati sve što mislite može ugroziti provedbu, realizaciju, dolazak do vaših rezultata na projektu i što bi mogli učiniti u vezi toga da do toga ne dođe i koje mjere predlažete ublažavanje. U održivosti projekta, kako se radi o specifičnom projektu koji je vezan za visokoškolske ustanove, uz klasičnu financijsku institucionalnu održivost na razini promicanja javnih politika i okolišnu. Što se tiče samih projektnih aktivnosti nakon završetka projekta, vi imate taj najvažniji taj dio, da li ste radili
Dodatno će vam se bodovati da li ste radili razvoj novog revidiranog nastavnog plana i programa, misli se silabuse ili kolegije u visokom obrazovanju, koji uključuje naravno društveno korisno učenje, da li je on razvijen samo tijekom provedbe ili vas je čak uspjeli proći i da vam je odobren, da ostane kao nekakav najljepši odraz održivosti ovog poziva na vašem visokom učilištu. Isto tako, kako ste provodili koja je bila kvaliteta između vas i vašeg obveznog partnera, kao što je rekla kolegica Jelena, visokog učilišta, znači da li ste zajedno osmišljavali, na koji način je društveno korisno učenje kao jedan specifičan način, specifična metoda, recimo podučavanja integrirana u te predložene sadržaje i strukturu kolegija, ili je li taj razvoj provedba nastavnog plana i programa, mislim se silabusa izvediva unutar vremenskog okvira projekta, odnosno da li će se njegovo formalno usvajanje slijediti nakon završetka projekta. To je ono što smo rekli, da se mogu i oni koji su pripremljeni se tu budu gledali ako se nešto pripremili, uspjeli pripremiti, ili oni koji su već, koji ste čak koje se odlučili za tu proceduru i usvojio taj novi silabus, pa i novi kolegi pripremio i usvojio, dakle to bi bilo tu. I sad imate te mjere umnožavanja i ponavljanja, znači drugdje ono što ste vi postigli, da li možete, kako ćete utjecati na zajednicu, širu vašu zajednicu i s vaše visoka učilišta, pa i u organizaciji civilnog društva, kako ćete prenositi dalje moguće repliciranje i razmjena projektnih iskustva i rezultata aktivnosti, bilo bi lijepo osigurano, znači da i drugi saznaju kako tim putem ići, kako doći do razmjena u zajednici s akademskom zajednicom i zajednicima samim i rješavati probleme koje postoje, i utjecaj na sudionike i utjecaj na širi lokalni nacionalni kontekst. Ako je to moguće objasniti, to je odlično. Vi ćete, nakon što idemo retroaktivno, imate obvezu dostave dodatne dokumentacije prije potpisivanja ugovora, ali ja bih vam samo prije toga nego što to pređemo, idemo prvo na i odluke, ja bih vam ovako natječajna dokumentacija. Znači, kad ovako se to smislite, dali smo vam tako jedan veliki ljetno rano jesenski zadatak. Naravno da je bitno da popunite obrazac opisa projekta, dobro ga proučite, posebice dijelove koji se tiču i vas i partnera. Partneri će morati vam davati sve podatke, tako da skupa to izorganizirate, popisivanje. Obrazac proračuna projekta gdje također vodite računa o tome što smo napisali, što je prihvatljivo, što je neprihvatljivo, što se smatra, što se uopće financira ovim pozivom, i da to po stavkama imamo to kasnije u prezentaciji, isto tako lijepo, što kažemo, mi stavite u proračun, izbudžetirate. I za prijavitelja koja dokazuje da da su upoznati, znači istinitosti podataka, ispunjavanje preduvjeta za sudjelovanje u poslu pri dodjeli bespovratnih sredstava na način da je to klasično skenirana veza, šaljete sve e-mailom, znači potpisan do ovlaštene osobe, prijavitelja, ovjerena pečat, ako pečat primjenjujete po vašem statutu, možete elektronički potpisan tko ima, i to ćete vi, prijavitelj dostavlja, partner isto tako izjavu istinitosti podatak, to je sve dio tog našeg prijavnog paketa, isto skenirano, elektronički potpisano, poštampirano, elektronički potpisano, dostavljaju svi partneri. Izjava partnerstva je ovako, mi smo to na pozivu izdvojili kao izdvojenu izjavu, pojednostavljena je u međuvremenu, pa se jasno piše, mi bar smatramo, izjavu partnerstva vodite računa potpisuje i prijavitelj i partner i ovjerava službenim pečatom i prijavitelj i partner ili se elektronički potpisuju, i dostavljaju uvijek prijavitelj ime partnera sa organizacije gdje potvrđuju da pristaje na to partnerstvo i radi na tim aktivnostima. Mi imamo i za one koji nisu, znači pošto su ovdje prijavitelji partneri, oni se poklapaju u smislu da su i prijavitelji partneri, mogu biti udruge zaklade, ali partneri mogu biti i čitav niz one grupi, naravno visoka učilišta, mogu biti i čitav niz, znači organizacija koje mogu biti, znači zadruge, umjetničke i pravne osobe, vjerske zajednice, sindikate, udruge sindikata, više poslodavaca, više razine, privatne visoka učilišta, privatne ustanove. Sad, ovdje je jako bitno da mi vidimo da je bilo bi lijepo, ne lijepo, nego očekujem da će nam se poslati preslika temeljnog akta ukoliko u nadzornom registru ili nije javno dostupan ili u nadležnom registru nisu dostupni ti vaši dokumenti, temeljni akta i obično statuti, onda molimo da se preslika isto dostavi sa prijavom. Posebice je važno obratiti pažnju za privatna visoka učilišta koje su također upisnicima visokih učilišta i privatne ustanove kao takozvani neobavezni partneri, da ne smiju, moraju imati baš
u svojim statutama nedvosmisleno mora biti istaknuta neprofitna djelatnost, to procijenite sami, ali mi pokušate se staviti u našu ulogu da prvi put čitate vi recimo ili date nekom čitav statut, ne bi smjelo biti baš nigdje da ne smije biti sumnja u to da ste neprofitno orijentirani, inače niste prihvatljivi. I naravno ukoliko ste partner udruga, onda naravno ako se u registru nije potrebno i uskladili ste svoj statut s odredbama zakona o udrugama. Ako je statut usklađen, a ipak nije dostupan za preuzimanje registra, onda se šalje preslika. Znači, samo gledajte za udruge i zaklade jeste, niste u registru, odnosno da li ste dostupni iz bilo kojeg razloga. Sad, idemo na financijsko izvješće, registar neprofitnih organizacija, znači da u slučaju da financijsko izvješće vaše organizacije nije dostupno u RNO registru, onda se mora ovjereno i potpisana potvrda FINA o preuzetom godišnjem financijskom izvješću za prethodnu poslovnu godinu poslati, isto tako i prijavitelj i svi partneri elektronička preslika dostavljena elektroničkom poštom. Isto ide uz prijavu. Znači, to je prijavni paket. Danas me zbuni ova izjava na kraju obrazac opisa proračunom, izjava prijavitelja partnera, izjava partnerstva, to smo prošli. Znači, izjava partnerstva obavezno prijavitelji partner molimo i to smo naglašavamo i izjava nepostojanja dvostrukog financiranja za prijavitelja partnera se dostavlja kod potpisivanja. Ona je dio prijavnog paketa jer je osmišljen obrazac kao takav je originalan pa je tu stavljen. Ogledni primjer je ono što smo pokazali, mogli ste proučiti obrazac ugovora da vidite što bi bile vaše obveze ako budete uspješan prijavitelj, čim se nadam. Obrazac partnerskom, što mi preporučamo i zapravo tražimo da se potpisuje odmah čim se ukoliko budete izabrani za financiranje, vaš projektni predlog, partnerski ugovor je obavezan da rasporedite obaveze, da to bude lakše i transparentnije od početka do kraja. To su projekt koji traje, moguće trajanje do 36 mjeseci, znači da ipak budu jasnije vaše uloge, čisto da vama bude lakša provedba, a i da smo mi sigurni da ste se dobro naprosto izorganizirali. Postupci nabave za one koji nisu organizacije, koji nisu obveznici, pravne subjekte zakona o javnoj nabavi, smjernice za vidljivost. I tu su sve naše obaveze u vezi prikazane u javnosti na web sajtovima, inače na platformi našoj za razvoj znanja iskustva korisnika i obrazac za uvid u prekršajne evidencije koje se odnose na rad s djecom. To je u iznimnim uvjetima, ne znamo da ovo nije poziv koji targetira djecu, ali u iznimnim uvjetima ako baš target ciljne skupine odluče nešto raditi s djecom, znači taj obrazac popunjavati i nama dostavljati. Ostali popratni dokumenti je nešto što se isto možete upoznati, stavljeni su zato da vidite što vas prati, uspješne prijavitelje, nadamo se što većem broju, među izvještaj o napretku projekta, kako ćete izvještavati, završni izvještaj koji ćete morati popunjavati, od čega se sastoji što je unutra, izvještaj o održivosti do godinu dana nakon provedbe, završetka provedbe i uputnici koje sam spominjala za onu anketu za koju smo rekli da ćete u prijavnom obrascu stavljati 10. Evo nas odmah na tih 10. Ovo je obrazac za prijavu od DK poziva gdje znači za ankete istraživanja o stavu građana, to je sve navedeno, mi smo to naveli, vi imate ovo nastavljenu napomenu, po ciljnu vrijednost unose broj od najmanje 10 sudionika ankete istraživanja. Ciljna vrijednost vam je tu, sad ne vidi se, uglavnom to je ova druga, obrazloženje ova treća prazna, ova druga, tu unesete lijepo 10 sudionika, jer da ne bi mislili da morate navesti broj anketa, pa ne znam, 2 ili ne znam, jedno istraživanje ili tako se spetljati, naprosto 10. 10 je vaša ciljna vrijednost, ono što vas minimalno očekujemo da upitnike koji se dobili u projektnoj prijavi na početku i na kraju projekta ih malo propitate uvodno i završno da li je bilo nekih pomaka, da li su razumjeli putem DKU-a koji pomaci su mogući u smislu unapređenja zajednice. To se misli i to ćete onda priložiti analizu tih podataka, se vidi u postupcima tu od onih koji ste ispitivali razlike u pitanjima, odnosno malo ćete to izanalizirati na 10 sudionika istraživanja, mislim da minimalno, mislim da ćete to možda sad brzo obaviti, u kakvim pomacima se radi i zapravo što se tu događa. I sad imate aktivnosti, kolegica Jelena je spominjala u tom pitanju 6, da to je poglavlje 4 obrazac opisa, tu je jako bitno da poštujete ove aktivnosti. Znači, aktivnost 1, razvijenje programa društveno korisnog učenja i tu je navedeno, obratite pažnju na napomenu aktivnosti uz aktivnost 1 u pogledu 3.5 upute za prijavitelj. Znači, ovo, to što je zaokruženo ne dirajte. To je jako važno da ostavite točno tako kako je i ovdje gdje piše naziv, upisati naziv, tu onda upisujete, prvo smo rekli izborno da morate razvijanje zajednički razvoj na programu kakva je aktivnost. Tu je razradite, ali naravno da vi možete još
Dalje, ako imate još nekih aktivnosti u tom području, ne znam, dodatne pripreme, ali opet morate onda po istom sistemu, znači mora biti provedba izgledne komponente nositelj, znači opet iskopirate taj dio i dolje unutar iste te aktivnosti dodate, ne znam, pripreme, ne znam šta već mislite, ali ovo je jako bitno da to ne dirate i da tu popunjavate po redu kao što smo mi pojasnili. Obrazac proračuna, imate malo, mislim, ako niste otvarali, čisto vidite, tu šta se piše i stavili su kolegice ove komentare. Na što treba obratiti pažnju kod popunjavanja. Da, tako da je to lakše i da je to primjenjivije. Evo nas rok za prijavu 16. listopada do 11:59, sada se čini daleko, ali vrijeme će brzo proći. Planirano trajanje provedbe projekta 22 do 3 godine. Svi pokazatelji su obavezni. Kad to opisujete, inače kad radite na pokazateljima, vodite računa o toj polaznoj ciljnoj vrijednosti i da je ta ciljna vrijednost, mi smo odredili projektom i pokazateljima aktivnostima kao minimalne, vi naravno da uvijek možete imati više, već prema svojim mogućnostima ono što planirate raditi, mi u to ne ulazimo. Nepostizanje prijavljenih pokazatelja minimalnih vrijednosti rezultira financijskom korekcijom, odnosno ne samo minimalnih ispravljanja, ako ostave veći broj pokazatelja, bez obzira minimalno, a ne ostvare. Tako je. Opet je mogućnost, znači, rezultiranja, analizirat ćemo to što ste postavili kao nekakvu ciljnu vrijednost i koliko ste to ostvarili, jel? To su procjenjujete realno u svakom slučaju. Da. Udruge zaklade su obavezni prijavitelji, jedni prihvatljivi i to partnerstvo je obavezno, znači sa visokim učilištem, sveučilište, fakultetom, umjetničkom akademijom, veleučilištem koji moraju biti upisnik u visokih učilišta. Mi znamo da su unutar privatne i javne pravne osobe i zato vodite računa. Svi privatne javne osobe moraju imati, privatne moraju imati taj dokaz u statutu jasno, eksplicitno mora jasno biti da je to neprofitno, su aktivnosti orijentirane, znači da nema tako nekako pravilo koje primjenjujemo. Sve druge pravne osobe se dobili da moraju imati dakle moraju da su akti, ako nisu javno dostupni njihovi akti, ako nisu registrima, bilo kojim od nadležnih registra, bilo kojim od nadležnih popisa, zaveć ovisi o vrsti pravne osobe i uvijek je taj registar neprofitnih organizacija B, financijski, znači mora biti isto vrlo transparentan, mora biti jasno i u registru ili može dati taj izvještaj od prošle godine, odnosno potvrda za primanje od FINA-e. Mi smo to sad tu rekli više manje, za švicarski partner također, dodatno bodovanje, da prijavitelj može imati samo prijaviti jedan projektni prijedlog, ali isto biti partner na jednom ili više. I partner može sudjelovati jednom ili više od jednog projektnog prijedloga različitih prijavitelja, da se sve aktivnosti provodi na području Republike Hrvatske, iznimke, studijska putovanja, kao što smo na primjer razne dobre prakse, znači na području Švicarske konfederacije Europske unije, to je sad ostavljamo vama, a ne više od tih 15% ukupni prihvatljivih troškova. Prijavitelj je obavezan voditi računa o srednju zadanih pokazatelja, to smo vam napisali, i imati aktivnosti kao što smo vam naveli koje morate imati. I tu je taj sad neizravni troškovi će se financirati primjenom fiksne stope u visini do 8% ukupno prihvatljivih izravnih troškova. Kolegica Jelena je detaljno opisala što ulazi u neizravne troškove, što zapravo je, što se može tih 8% ukupno prihvatljivih izravnih troškova financirati. Te smo rekli, kad pristupate obrascu opisa projekta, samo pokušajte shvatiti da to ograničenje na 50 stranica, on je već sad malo veći, a onda gledati ako se dodaje više partnera ili imate neke detaljne eksplicitne opise, da to stane sve na tih 50 stranica, tako da ste sigurni da će se to na lijevo moći čitati sve ono što vi predlažete, sve vaše kvalifikacije ide da se mogu ocijeniti da dobijete ocjenu koju zaslužujete i očekujemo jako dobre. I ovaj projektni prijedlog se podnosi se isključivo elektroničkom poštom, znači na švicarskiprogram.dku/monkeyudruge.vlada.hr. I imamo li još nešto za reći? Evo ga. Pa samo još kratko, želimo vam se zahvaliti svima koji su ostali do kraja ovog webinara i slušali ovu informativnu radionicu koju ćemo organizirati uživo u rujnu, tako da do tada temeljito proučite upute za prijavitelje i popratnu natječajnu dokumentaciju. Pišite nam ukoliko ćete imati nejasnoće i pitanja na mail adresu švicarskiprogram.dku@udruge.vlada.hr i nadam se da se vidimo
rujnu na informativnoj radionici uživo i veselimo se što većem broju vaših projektnih prijedloga. Evo, hvala vam na pažnji. Lijepi pozdrav. Pozdrav. Što bi mi sada? Aha, pardon. To se ide ovako van, jel? Ne, se. Ne. Evo. Još jedan lijepi pozdrav, dok sam se ne izbrojala. Završio, tako? Da.